Na Velikoj Duvi Jakuši, na 1709 metara visokom vrhu Dinare, ovog vikenda održana je komemoracija za 31 poginulog i jednog nestalog pripadnika 7. gardijske brigade Puma. Komemoraciju su organizirale veteranske udruge i postrojbe iz Varaždina, sudjelovali su i veterani Puma, roditelji, djeca i drugi članovi obitelji poginulih pripadnika Varaždinske brigade, kao i pripadnici drugih postrojbi Hrvatske vojske, te predstavnici susjednih gradova i općina HGSS-a, planinarske udruge Dinaridi i drugi. Više od 500 sudionika komemoracije okupili su se na Suhopolju kod Ježevića, od kuda su ih do Velike Duvi Jakuše prevezli dva helikoptera HRZ-a, a brojni drugi su nadomat Velike Duvi Jakuše stigli terenskim vozilima i pješice. Komemoracija je održana kod spomenika otkrivenog 2012. godine, koji se sastoji od 32 kamene vace sa srušene crkve Svetog Mihovela u Kijevu. Na 31. vaci uklesano je po jedno ime poginulog, a na 32. ime nestalog pripadnika Pume. Poslije minute ponosne tišine za sve poginule hrvatske branitelje Domovinskog rata o 7. gardijskoj brigadi, njenom ratnom putu i operacijama na Dinari i njenom okruženju govorio Robert Puja, predsjednik veteranske udruge te postrojbe. Prigodne govore održali su i general Zdravko Jakop, izaslanik naše predsjednice, potom Ivan Vukić, zamjenik ministra hrvatskih branitelja, i Anđelko Stričak, izaslanik Željka Rajnera, predsjednika Hrvatskog sabora. Evo što je rekao pomoćnik ministra Ivan Vukić. Ma danas na današnji dan ovdje sam istovremeno tužan, ali i ponosan. Ponosan radi toga što vidim opet ovdje draga lica iz cijele Hrvatske, znači hrvatske branitelje i obitelji poginulih. To je nešto što me ispunjava ponosom. S druge strane, htio bih poslati poruku i djeci našoj koji uče povijest. Treba je doći ovdje na ovakav skup i vidjeti kako je zajedništvo hrvatskih branitelja bilo tijekom stvaranja Hrvatske domovine. I to želim da bude i dalje u mlađim generacijama. Istovremeno bih poslao poruku i hrvatskim političarima koji negiraju ulogu hrvatskih branitelja u stvaranju Hrvatske države, da dođu jednom prigodom ovdje, da se popnu na vrh Dinare, da vidu u kojim uvjetima se država stvarala, odnosno u kojim uvjetima se stvarale pretpostavke za oslobađanje takozvane srbočetničke krajine. Na spomenik poginulim Pumama vijence su položili članovi obitelji poginuli zajedno sa veteranima Puma i izaslanstvo predsjednice Republike Hrvatske, predsjednik Hrvatskog sabora, ministarstva hrvatskih branitelja, Splitsko-dalmatinske županije, gradova Sinja, Vrlike i Knina, 4. gardijske brigade i mnogi drugi. Izaslanstvo naše županije predvodio Damir Gabrić, pročelnik za braniteljska pitanja. Splitsko-dalmatinska županija je kao i svaku godinu podržaje ovo događanje na planini Dinari. Odali smo počast najprije našem poginulom suborcu Josipu Goreti dole na Ćorinu Lacmenu, evo sad smo ovdje na Velikoj Duvi Jakuši, odajemo počast našim poginulim prijateljima iz 7. gardijske brigade kojoj je naša županija kao i cijela Republika Hrvatska neizmjerno zahvalna za ono što su napravili za našu županiju i u Domovinskom ratu, a i poslije rata ja moram, evo vi sami ste svjedoci ovdje ovoga našeg zajedništva, moram kazati da smo svi možda u Republici Hrvatskoj zajedno kao što smo danas ovdje mi hrvatski branitelji, kao što smo bili u Domovinskom ratu, mislim da bi država velikim koracima išla naprijed. Ovo je bila prigoda da se pripadnici 6. domorske pukovnije prisjete pogibije svog suborca koji 18.6.1995. godine na ovim vrletima položio svoj mladi život. Josip Goreta je istinski heroj Domovinskog rata, bio je pripadnik druge bojne. Izuzet nam je čast što sam zapovjedao njemu i takvim ljudima koji su dali neopisiv doprinos stvaranje obrane Republike Hrvatske, pogotovo u oslobađajućim akcijama. 18.6.1995. sklopu akcije Oluja, ljeto 95. Četnici su pokušali u ranu zoru iz tri smjera napast dominantnu kotu Antića Glavu i povratiti položaje koje su izgubili na Dinari. Ti položaje su omogućivali kontrolu kompletnog Vrličkog kraja i naše napredovanje u budućim akcijama. Nažalost, u sklopu topničke pripreme je poginuo jedan naš pripadnik. U samom napadu na Antića Glavu sudjelovale su elitne četničke snage predvođene grupom vojnika, odnosno četnika koje je vodio kapetan Dragan iz kampa Bruške iz Benkovca, alfe takozvane, obučeni diverzanti i vojnici. S njima smo imali žestoki okršaj u kojemu mi nismo imali nego jednog lakše ozlijeđenog pripadnika, oni su priznali 4 teško i 2 lakše ozlijeđena. Svetu misu predvodio je velečasni Ivan Horvat, kapelan policijske uprave Varaždin, uz asistenciju velečasnog ozljena Bizeka, kapelana policijske uprave Koprivničko-Križevačke i velečasnog Marka Mede, vojnog kapelana Morha. Pripadnici Puma na Dinaru su došli u oči oslobodačke vojne akcije Zima 94. te su sudjelovali u svim operacijama do Oluje i konačnog oslobođenja. U akciji je život izgubio 31 pripadnik ove slavne brigade, a jedan se uvijek još vodi kao nestao.